postoje dan danas, će postojati nakon što Sabor, nadam se, prihvati izmjene ovog zakona. Mi smo potpuno svjesni dvije stvari. Dakle, da visina kazni ne odgovara onome što je svrha sankcioniranja, to je prije svega odvraćanje počinitelja od prekršaja. Međutim, s druge strane smo također svjesni da zakon treba izmijeniti, praktički treba ga napisati kao novi zakon o prekršajima protiv javnog reda i mira u svim segmentima, jer on je prilično zastario, rekao bih, ima dijela koja danas teško da bi se, kad bi netko krenuo iz početka pisati, da bi našao svoje mjesto u tom zakonu, ali ima nekih novih dijela koja će sigurno ova međuresorna skupina koja je osnovana, koja počinje s radom, uzeti u obzir. I to je onda zakon gdje treba uključiti najširi mogući krug aktera koji mogu dati svoj doprinos, i profesora i javnosti. Dakle, to će biti jedna, ja bih kazao, vrlo široka rasprava, jer radi se o jednom zakonu koji je zapravo temeljni alat policijskog posla. Policija na godišnjoj razini upravo po ovom zakonu postupa pa nekih, ajmo reći, 17.000 prekršaja se prijavljuje. Dakle, vrlo važan zakon i zato ne želimo brzati. Međutim, s druge strane, mislim da je svima jasno da ovakve kazne zapravo ne da su odvraćajuće, već mogu polučiti kontraefekt. Zato se ide u ove izmjene. One su usklađene i sa sličnim prekršajima iz drugih zakona koji reguliraju sličnu materiju, tako da mislim da će zastupnici u Hrvatskom saboru to uvažiti i prihvatiti ovaj zakon.